Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, u okviru svakodnevnih događanja i u okviru svega što se na ovom našem području i našim prostorima dešava, prije 5 godina sam uputila u saborsku proceduru, moja stranka Glas i ja, temu da se pokrene revizija Vatikanskih ugovora. Tad je bilo odbijeno, proteklo je 5 godina i ja sam apsolutno sigurna da je vrijeme da se to pokrene ponovo i to ću jednako tako učiniti. Dakle, zašto? Riječ je, dopustite mi, znate da ja nisam preduga na presicama, ali moram malo sada objasniti. Riječ je o 4 ugovora. 3 su potpisane 96. Jedan je potpisan 98. Jedan ugovor je iz područja suradnje, iz područja odgoja i kulture. Tu je ona priča gdje je vjeronauk u školama i to smo nekako svi zaboravili. Dakle, vjeroučitelji dobivaju mandat od biskupa. Dakle, bez mogućnosti utjecaja državnih institucija, dakle, vjeroučitelj direktno postavlja biskup. Drugi ugovor koji želim spomenuti, važno je o gospodarskim pitanjima, tu Hrvatska plaća za rad svećenika 2 mjesečne bruto plaće pomnožene s brojem župa, po svakoj, dakle, župi su 2 mjesečne bruto plaće. Treći ugovor je o pravnim pitanjima, 4. ugovor je o dušebrižništvu katoličkih vjernika i pripadnika oružanih snaga i redarstvenika. Kad želimo doznati koliko sredstva se iz različitih proračuna, bez obzira da li je riječ o državnom proračunu, da li je riječ o proračunu pojedinih županija, odnosno gradova i općina, izdvaja za crkvu, to je kao da nekom čupate nokte na živo. Nikako ne možemo dobiti točne podatke. Tražili smo 98. tražili smo sad. Dakle, po različitim osnovima idu različite donacije koje idu. Dakle, idemo iz proračuna državnog, iz pojedinih proračuna, zatim idu za ono što nikad ne možemo vidjeti, ono što je obveza za obnovu pojedinih crkava. Jednako tako, ajdemo malo i s podacima. Kad je bio popis stanovništva 2011. tada se je 86% naših sugrađana izjašnjavalo kao katolici. Popis 2021. je rekao da se 78% naših sugrađana deklariraju kao katolici. Jednako tako, ono što je važno, važne su 2 stvari, a to je u 2 stvari su Vatikanski ugovori u suprotnosti s našim Ustavom. Dakle, ono što jasno stoji, kaže, stoji da ugovori jesu važni, ali ne mogu biti u neskladu s Ustavom Republike Hrvatske. Prvi nesklad koji je apsolutno jasan je riječ o vjeronauku u školama. Dopustite, članak 14. Ustava kaže: svako u Republici Hrvatskoj ima prava i slobode neovisno o njegovoj rasi, boji kože, spolu, jeziku, vjeri, političkom ili drugom uvjerenju, nacionalnom ili socijalnom porijeklu, imovini, rođenju, naobrazbu, društvenom položaju i drugim osobinama. Svi su pred zakonom jednaki. Već samim tim što netko u školi ima vjeronauk, njemu u svjedodžbi jasno govori koji je to vjeronauk i jasno se pokazuje kojoj vjeroispovijedi to dijete pripada. I druga stvar je nešto što se pokazalo u posljednje vrijeme, a to je, za razliku od svega drugoga, postoji jedna stvar, a to je da kad se zaključi da je jedan od svećenika zlostavljao neko dijete ili da će se protiv nekog pokrenuti postupak, onda, prije nego što se pokrene postupak, odnosno uopće prije nego što se pokrene izvidi, se obavještava nadležni biskup. To vam je otprilike kao da za sve što izvide koje radi se treba obavijestiti Plenković. Dakle, apsolutno, nedvojbeno i jasno, to je iznad našeg Ustava i to je nešto što postoji i što je apsolutno jasno od bilo čega drugog. U Vatikanskim ugovorima stoji jasna odredba. U slučaju da jedna od visokih ugovornih strana bude smatrala da su se bitno promijenile prilike u kojima je sklopljen ugovor, tada ga treba mijenjati i započet će se odgovarajuće promjene.
Ja vas pitam sve zajedno. Ja sam apsolutno sigurna i nemam dileme da 2023. godine su se stekli uvjeti zbog svega ovog što sam rekla da se pokrene revizija Vatikanskih ugovora. Stoga, naravno da ću ju ponovo pokrenuti, potrudit ću se da ona dođe i na plenarnu sjednicu Sabora i o tome treba raspravljati, o tome treba govoriti. Ako je jedna Italija mogla pokrenuti reviziju Vatikanskih ugovora i za toga se je dogodila revizija Vatikanskih ugovora, onda sam sigurna to može jedna Hrvatska. Sjetite se uvjeta u kojima su bili potpisani, dakle 96. 98. uvjeti koji su bili onda i uvjeti koji su 2023. godine su apsolutno drugačiji. Prema tome, došlo je vrijeme da ponovo nakon 5 godina, tih 5 godina je brzo prošlo, ali ja od toga neću odustati, bez obzira što su onda vladajući odbili, nećemo odustati ni sad, ponovo ćemo ići i pokrenuti reviziju Vatikanskih ugovora, pa da znamo ko je gdje i ko vodi računa o građanima ove zemlje, o tome što plaćamo sve iz proračuna i tome gdje zapravo ova zemlja hoće ići. Hvala lijepo.